Dobar večer na početku nedjeljnog dnevnika Vinkovačke televizije. Gost dijaloga je ministar turizma Veljko Ostojić, govori o razvoju kontinentalnog turizma. Nakon toga slijedi tjedni pregled zbivanja, najnovije sportske vijesti i vremenska prognoza. Ostanite s nama. Dakle, čast mi je u dijalogu Vinkovačke televizije pozdraviti ministra turizma Veljka Ostojića koji je u službenom posjetu u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Pa evo, za sam početak naravno moramo se osvrnuti na turizam, dakle posebno ovaj kontinentalni u našem kraju. Vaše nekako viđenje cijele te priče? Pa gledajte, ja hrvatski turizam inače vidim kao integralni turizam mora i kontinenta. Dakle, nekakva podjela može biti samo uvjetna i može biti samo temeljem različitog proizvoda koji postoji na kontinentu i na moru, ali niti će morski turizam dobro funkcionirati, niti biti u cijelosti brendiran bez kontinentalnog i obrnuto. Mi ćemo upravo u izradi strategije hrvatskog turizma dati posebni naglasak na razvoj turizma na nedovoljno razvijenim turističkim područjima i sigurno da ćemo pored strategije i za to i dalje izdvajati značajna sredstva i u okviru Ministarstva turizma, Hrvatske turističke zajednice, Hrvatske banke za obnovu i razvitak i ove godine isto tako Ministarstva poduzetništva i obrta. Koliki su po vama potencijali Vukovarsko-srijemske županije, posebno kada se uzme i Vukovar i Ilok, svi naši gradovi? Pa ja mislim da su potencijali, barem koliko sam ja ih doživio i danas i koliko sam čitao materijale, temeljem nekih nagrada koje su recentno dodijeljene ovom području, temeljem identificiranja atrakcija ili atraktivnosti pojedine turističke destinacije od potencijalnih korisnika usluga, konkretno pričamo o tur operatorima, potencijali zaista veliki. No, moramo biti realni. Veliki koraci, veliki iskoraci, veliki projekti, velike promjene nije moguće učiniti preko noći. Ali, kao što sam rekao malo prije na sastanku sa turističkim djelatnicima vaše županije, prije svega moramo mi, javni i privatni sektor na nacionalnoj razini, na županijskoj razini, na regionalnoj razini, postići konsenzus oko strateških dugoročnih pravaca razvoja putem određenih dokumenata od nacionalne strategije razvoja preko županijske strategije razvoja turizma i na taj način jasno identificirati potencijale, identificirati atrakcije i reći kojem segmentu, potencijalnom segmentu tržišta se želimo obratiti. Dakle, ne želeći biti nijukom slučaju negativan, ali mislim da nažalost se često događalo da se turizam događa sam po sebi, a ne da mi njime upravljamo, ne da mi upravljamo njegovim razvojem. Ideja strategije i master planova razvoja turizma na pojedinim županijama ide upravo u pravcu da se za isti stol sjednu, kao što je to danas bio slučaj ovdje u županiji, predstavnici javnog i privatnog sektora razgovaraju o svojim potencijalima, o svojim resursima i da se dogovore oko toga koji su ti ključni atributi koji jedno područje, jednu turističku županiju ili turističku regiju mogu učiniti atraktivno. Što je sa financiranjem projekata koji su usmjereni, turističkih projekata koji su usmjereni prema Europskoj uniji, odnosno fondovima Europske unije? Pa, mi smo danas razgovarali o tome dosta. Na početku bih htio reći da mislim da nijukom slučaju ne bi smjeli dozvoliti da nam se desi da ta sredstva budu nepovučena. Ministarstvo turizma će u okviru svojih programa financirati, ima jedan podprogram koji financira pripremu projekata za EU fondove. Mi smo
smo ove godine u okviru Hrvatske turističke zajednice, a u okviru sredstava koje su namijenjena isključivo za potpore turistički nedovoljno razvijenim područjima, uključili i mogućnost financiranja EU projekata. Postojaće naravno sredstva na razini Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova, a isto tako želim reći da je sa novim ustrojem u Ministarstvu turizma formirana posebna samostalna služba za EU fondove, gdje će se moći dobiti sve informacije kako o projektima koji će se moći kandidirati, tako i o mogućim izvorima financiranja. Kako je vaše viđenje turizma evo, u kontekstu Dunavske strategije? Pa ja mislim da je Dunav jedan sjajan, veliki resurs, neponovljivi resurs. Mislim da je ta priča koja će Dunav staviti kao centralnu atrakciju i doživljaj potencijalnim gostima nešto što nijekom slučaju ne smijemo propustiti. Mislim da je suradnja zemalja kroz koje prolazi Dunav logična, nužna, neophodna. Još samo da nam EU osigura malo više novaca pa će to zaista ići i brže, nadam se, i kvalitetnije. Ali definitivno mislim da je, po mom sudu, je taj projekt pogođen i mi ćemo u okviru svojih sredstava i mogućnosti ga podupirati. Molim. U Vukovaru je održan međunarodni skup o zapošljavanju osoba s invaliditetom. Nazočili su mu predstavnici županijske i gradske vlasti, Zajednice Saveza osoba s invaliditetom Hrvatske, Udruga osoba s invaliditetom te predstavnici europskih zemalja koji se bave problemom zapošljavanja osoba s invaliditetom. Zbog teške gospodarske situacije teško je doći do posla svima, a posebno osobama s invaliditetom, i toga su u Savezu osoba s invaliditetom svjesni. No i u drugim uvjetima nije bila povoljnija situacija. Ipak nazire se razlog za optimizam. Prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, u prvoj polovici prošle godine zaposleno je 20% više osoba s invaliditetom nego u cijeloj 2010. godini. U Iloku su održani izbori za gradsko vijeće grada Iloka. Najviše glasova dobila je koalicija HDZ, HSLS, DC i HSP, koja je osvojila 35,6% glasova, odnosno 5 mjesta u gradskom vijeću. Koalicija HSS, HNS, HSU dobila je 24,1% glasova, odnosno 4 mjesta u vijeću, dok je za HSP dr. Ante Starčević glasovalo 19,8% birača, što im je donijelo 3 mjesta u vijeću. Za SDP glasovalo je 14,2% birača, te će u gradskom vijeću ta stranka imati dvoje vijećnika, a HDSSB jednog s osvojenih 6,12% glasova. Ministri branitelja, obrane, zdravlja i turizma Predrag Matić, Ante Kotromanović, Rajko Ostojić i Veljko Ostojić položili su vijence i zapalili svijeće na spomen obilježju Ovčara te memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata. U gradskoj su vijećnici o aktualnim problemima razgovarali s predstavnicima braniteljskih udruga, a najavljeno je i uvođenje odličja s imenom Blage Zadre, te je govora ovom prilikom bilo i o objavi registra branitelja. Otok bi u doglednoj budućnosti mogao naseliti veliki broj mladih obitelji. Naime, za obiteljske kuće koje će se graditi u stambenom naselju Petkovac vlada veliko zanimanje. Do sada je zaprimljeno oko 160 zahtjeva za stambeno zbrinjavanje, od čega je oko 150 pozitivno riješeno. U tijeku je izrada projekta infrastrukture za koju je prema natječaju najbolju ponudu imala jedna tvrtka iz Slavonskog Broda. Poljoprivrednicima koji žele obrađivati razminirane poljoprivredne površine u budućnosti će biti na raspolaganju poseban fond. Iz tog fonda sa 100 milijuna eura tijekom 10 godina financirat će se rad na razminiranim površinama. Moglo se to uz ostalo čuti na prezentaciji projekta razminiranje na ratom pogođenim područjima. Korisnik ovog 4 milijuna eura vrijednog projekta je Hrvatski centar za razminiranje. Sastoji se od 4 zasebna projekta razminiranja minski sumnjivog prostora Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije. Obilazak i prezentacija projekta upriličeni su na poljoprivrednoj površini na području Markušice, Podrinja i Ostrova, te uz ekonomiju Henrikovci. Potpisan je sporazum o suradnji između Medicinskog fakulteta Sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera i Opće županijske bolnice Vukovar. Ovim sporazumom utvrđen je zajednički cilj fakulteta i bolnica, a to je suradnja i međusobna pomoć na područjima znanstvenog istraživanja, stručne suradnje, akademske nastave i razmjene iskustava za koje postoji obostrani interes.
U Vinkovačkom gradskom muzeju predstavljeni su pronađeni predmeti koji su po svojoj vrijednosti pobudili zanimanje arheologa i povjesničara ne samo iz Hrvatske nego i iz cijelog svijeta. Riječ je o srebrnom i pozlaćenom posuđu iz 4. stoljeća. Prema količini predmeta kao i očuvanosti istih, ovo je najznačajnije antičko nalazište u Hrvatskoj. Prema tržišnoj vrijednosti srebra pronalazak je vrijedan oko 200.000 kuna. Prema kulturološkom značaju pronalazak se procjenjuje na nekoliko desetaka milijuna kuna. Pronađene vrednote već su otpremljene u Zagreb gdje će biti do konačne restauracije na kojoj će raditi vrhunski stručnjaci. Održana je tematska sjednica Županijske skupštine na kojoj je jedina točka dnevnog reda bila poljoprivredna proizvodnja i ruralni razvoj na području Vukovarsko-srijemske županije. Prema strategiji razvoja županije do 2013. godine poljoprivreda je primarna točka razvoja ovog kraja. Nažalost, zbog općih nepovoljnih kretanja u posljednjih nekoliko godina, a posebice ove kada je u državnom proračunu niz stavki ukinut ili drastično smanjen, teška vremena u poljoprivredi očito će još potrajati. Općenito je situacija u ruralnim krajevima nepovoljna i niz je problema koji utječu na odljev stanovništva, a on je porazan, rečeno je na tematskoj sjednici Županijske skupštine. Kvalitetna nastava u jednoj smjeni konačni je cilj kada je riječ o unapređenju školstva. Za ostvarivanje takvog pothvata potrebna je izgradnja dodatnih objekata. Mjesta za jedan takav, točnije novu osnovnu školu u Županji ima, tvrde iz gradske organizacije HNS-a. Prema njima, nova bi osnovna škola trebala biti smještena u južnom dijelu Županje. Ono što zanima županskog gradonačelnika Davora Miličevića je tko bi zapravo tu osnovnu školu trebao pohađati s obzirom na trend iseljavanja i smanjenja broja rođenih na području Županje. Održan je prvi sastanak operativnih grupa Vijeća za prevenciju kriminaliteta grada Vinkovaca. Tom prigodom operativne grupe upoznate su s pozitivnim funkcioniranjem planova u praksi, a potom su i određeni projekti koji će se provoditi u ovoj i idućoj godini. Kako bi se poboljšala kvaliteta života na području županije, djeluje 10 Vijeća za prevenciju kriminaliteta. U čast braniteljima Domovinskog rata Župa Presvetog Trojstva u Tordincima organizirala je i ove godine 11. put uoči cvjetnice pobožnost križnog puta putem masovnih grobnica. Voditelj pobožnosti je fra Zvijezdan Linić. Ove godine putevima masovnih grobnica od Tordinaca do Čelija dugim 22 km prošlo je više od 1000 vjernika iz mjesta općine Tordinci, ali i Vinkovaca, Osijeka i drugih slavonskih mjesta. Gašenjem javne rasvjete u pješačkoj zoni Vinkovci su se uključili u akciju Svjetskog fonda za prirodu koji već 6 godina organizira akciju Sad za planet Zemlje. Posljednje subote u ožujku kućanstva i tvrtke isključe sva svjetla na jedan sat s ciljem podizanja svijesti o klimatskim promjenama, prekomjernoj potrošnji zemljinih resursa i ekološkim problemima općenito.